Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije, u današnjem izdanju donosimo. Nakon ulaska u drugi krug izbora za Europsku prijestolnicu kulture 2020. u Osijeku se radi bez prestanka za finalnu pobjedu. Tisuće vjernika posjetile crkvu Svetog križa u Osječkoj tvrđi kako bi uputili svoje molitve svetom Antunu Padovanskom. U Vukovaru održana promocija slikovnice iz serije Budi ja kao Jakov, nastalih u spomen na Jakova Rubida koji je bolovao teškog oblika leukemije. Kandidatura Osijeka za Europsku prijestolnicu kulture prešla je u novu fazu. Nakon odlično odrađenog tehničkog dijela koji je prethodio onom kreativnom i praktičnom, došlo je vrijeme da se pozovu građani, institucije i udruge na veći angažman svojim doprinosom ideja i prijedloga za programsko osmišljavanje kulturnih aktivnosti. Što nas očekuje u razdoblju pred nama i na koji način će Osijek parirati drugim gradovima kandidatima, razgovaralo se u dvorištu Gradske i sveučilišne knjižnice. Nakon što je Osijek prošao u drugi krug izbora za Europsku prijestolnicu kulture 2020. zajedno s Rijekom, Pulom i Dubrovnikom, posao koji očekuje organizatora ove kandidature postao je složeniji nego prije. Sve procese koje ćemo raditi od sad pa nadalje radimo zajedno. Što znači zajedno? To nije grad je nositelj projekta, gradska uprava, ali nisu oni ti koji nose projekt. Projekt nose građani, projekt nose pojedinci, svi oni koji su dovoljno kreativni i dovoljno vrijedni da stvore nešto novo i nešto drugačije u ovom Osijeku. Angažman praktički cijelog grada i njegovih stanovnika nužan je kako bi se kultura koju naš grad ima artikulirano probila do onih koje još nisu upoznali, a prednosti Osijeka po tom pitanju su velike, ali sramežljive. Svi govore kako je nekad bilo drugačije. Što time imamo reći? Znači, mi imamo te potencijale, imamo resurse, imamo i ljude, samo što su oni u zadnje vrijeme od rata na ovom ili prije rata na ovom onak dosta zatvoreni i ne rade zajedno. Dakle, imamo što pokazati, imamo što reći i mislim da je ovo sjajna prilika da promijenimo sve ono što ne valja. S Marijanom Bošnjak slaže se i zamjenik osječkog gradonačelnika Vladimir Ham, koji ističe kreativnost kao posebnost koju Osječani posjeduju. To je ono što očekujemo od naših građana. Mi ćemo vrlo brzo, dakle, tijekom sljedećih 10-15 dana, iznjedriti jedan javni poziv našim građanima sa definiranim našim tematskim programskim područjima, gdje ćemo pozvati ih da tijekom ovih ljetnih mjeseci, dok se i mi pripremamo logistički za nastavak rada na Beatbooku, onom finalnom, predlažu nam programe. Otvaranje grada prema novim idejama, novim kulturnim programima i poboljšavanju životne klime za osječkog gradonačelnika znači samo jedno. Da u središte pozornosti stavimo čovjeka, da u središte pozornosti stavimo skupine koje su ugrožene, ako hoćete, ljudski, osobno, nacionalno, vjerski. Dakle, ono što je negdje pase ili po strani, staviti u središte i ne napraviti nikakvu razliku između svega onog bogatstva u različitosti koje mi imamo. Multikulturalnost uz potporu gradskih vlasti, nadaju se članovi kandidacijskog odbora, pomoći će Osijeku da u finišu utrke za Europsku prijestolnicu kulture osvoji toliko željenu titulu. I ove godine više tisuća ljudi pohodilo je Osječku crkvu Svetog križa u tvrđi na blagdan Svetog Antuna, nalazitelja izgubljenih predmeta i stvari. U ovoj crkvi posebno se štuje Sveti Antun Padovanski još od dolaska Franjevaca u Osijek. Neprestano privlači svoje štovatelje i to ne samo na svoj blagdan 13. lipnja, nego tijekom cijele godine. Već pri ulasku u crkvu Svetog križa u tvrđi vjernici započinju molitvu Svetom Antunu s ljiljanima u ruci koji su simbol ovog sveca, no i potrebe da se molimo za dar čistoće, posebice u iskušenjima. U Osječkoj crkvi Svetog križa u tvrđi više od 3 stoljeća časti se i slavi Sveti Antun, nalazitelj izgubljenih predmeta i stvari. Svoje štovatelje privlači na blagdan 13. lipnja, no i tijekom cijele godine. Od djetinjstva već to je zaštitnik obitelji i one kome se uvijek obratimo kada nam nešto je teško i kada zazivamo neku duhovnu pomoć. Evo vidimo danas puno je ovdje ljudi, zapravo tradicionalno utvrđuju uvijek je puno ljudi na blagdan Svetog Antuna. Je, to je uvijek tako i odrasla sam u Osijeku i rodila se i iz djetinjstva me to vuče i vodi da sa svojom kćerkom dođem barem na kratko. U crkvi Svetog križa u Osijeku Sveti Antun Padovanski štuje se još od dolaska Franjevaca u Osijek, a tome svjedoči i molba Franjevaca caru Franji I. 1697. da im dopusti sagraditi na prostoru male drvene crkvice veću i prostraniju crkvu. U novoj crkvi je izgrađen pokrajni oltar Svetog Antuna.
uvijek zbog djece najviše, blagoslov djece, i to mi je na prvom mjestu. Sveti Ante da ih čuva, dobro zdravlje i Božji blagoslov da im daje. Eto, to me najviše vuče uvijek. Tijekom misnog slavlja blagoslivljani su predmeti, slike, krunice, kipovi i ostali pobožni predmeti. U čast tvoju i tvojih svetih, da svi tvoji vjernici koji se njima služe ili se pred njima mole, dobiju tvoju milost i svako dobro iz tvoje očinske ruke. I ove godine na sam blagdan 13. lipnja tisuće štovatelja Svetog Antuna iz Osijeka i okolice došle su ovdje kako bi mu uputili svoje molitve. Da budu zdravi, da ne stradaju u saobraćajnoj nesreći i to. Jako to veliki svetac, ko hoće da shvati, ko hoće da razumije. A ima ko ne drži, ni do čega, a ima i. Rade na svecima i čudo stvaraju vam. To ne svako. To neko, ali ne svako. Osječko Antunovo je potvrda višestoljetnog ustrajnog rada osječkih Franjevaca od vremena kada su upravljali obližnjim župama i bili župni vikari. Boravak pape Franje u Sarajevu i dalje je jedna od glavnih top tema. Koliko je dobra donio ovaj posjet u Bosni i Hercegovini, no i zemljama u regiji, tek će se pokazati. Opširnije u komentaru Jaroslava Pecnika. Ugledni je bosanski Franjevac dr. Ivan Šarčević uoči dolaska papa Franje u Sarajevo, taj Jeruzalem zapada, kako ga je nazvao sam vatikanski poglavar, upozorio da Bosna i Hercegovina, opterećena brojnim problemima kao društvo, danas puca po svim šavovima. Država je nefunkcionalna, vlada velika ekonomska i socijalna kriza, siromaštvo i nezaposlenost su sve veći, a mladi masovno odlaze u inozemstvo u potrazi za boljim životom i budućnošću. Dakle, jedina je konstanta Bosne i Hercegovine teško nasljeđe krvavog rata i ogromnih nacionalnih i vjerskih problema. A papa je upravo tu i takvu zemlju izabrao za mjesto svog posjeta, za mjesto odakle odlučio svijetu poslati poruku i upozorenje. Ukoliko svi, dok još nije kasno, ne shvatimo kamo nas vodi neodgovornost vodećih političkih elita u svijetu, a posebice bogatih koji pokreću ratove širem zemaljske kugle u želji za stjecanje što većeg profita, nestaćemo kao civilizacija, a čovječanstvo će biti uništeno. Ovakve ogromne razlike između malog broja bogatih, moćnih i arogantnih i milijardi osiromašenih ljudi i pauperiziranih ljudi jednostavno se više neće moći podnositi, a da ne dođe do masovne eksplozije nezadovoljstva i do novog globalnog rata svih protiv svakog. Papa je iz Sarajeva upozorio kako su političke vođe slijepe, gluhe i sebične na patnje svojih naroda i šire anticivilizacijski model dominacije u želji da nadvladaju one druge, u želji da ih podjarme ili da se, ako se radi o manjim zajednicama, sve više separiraju od onih većih, da definitivno raskinu sve odnose s njima, smatrajući da će se takvom politikom izolacionalizma zaštititi i spasiti. A jedno i drugo ravno vodi u propast. Samo mir, otvorenost prema različitosti i dijalog omogućavaju društveni razvoj i progres, a sva zla nataložena stoljećima mogu se svladati ne osvetom, već samo milosrđem koje nije znak slabosti, već zapravo suprotno, znak snage i duhovne moći. Papa zagovara društvo u kojem dominira ljubav, odnosno solidarnost, a jedno i drugo nije grijeh, već upravo jedini način funkcioniranja zdrave i prosperitetne zajednice. U tom kontekstu papin posjet Sarajevu, u ostalom kao i svugdje gdje se pojavi, plijenio je jednostavnošću i skromnošću, snažnom simbolikom kako svijet ne smije ignorirati slabe i nemoćne, jer to je test naše humanosti i vjerodostojnosti. U zajednici se mora razviti osjećaj odgovornosti za zajedničku sudbinu, a samim time i borba za očuvanje i širenje temeljnih ljudskih prava i sloboda, a protiv svake ksenofobije, ekstremizma i fanatizma. Crkva mora, upozorio je papa, ukoliko želi biti vjerodostojna, reagirati na nepravdu i ne smije u tom ušutjeti, već odlučno stati na stranu obespravljenih i prozvati krivca za takvo stanje. Ukoliko to ne učini, bit će kriva jer nije ništa učinila da promijeni stvari na bolje, a mogla je. Na zlo treba reagirati odmah i neposredno, a ne post festum, jer onda je već kasno. Bosna i Hercegovina kao multikonfesionalna, multinacionalna i multikulturalna sredina, bez ogleda na brojne probleme kojima je opterećena, može svijetu ponuditi model suživota na kojem se mora temeljiti i naša civilizacija, bogata razlikama koje trebamo shvaćati kao prednost, a ne kao manu. A kršćanstvo i kršćani bitan su dio te i takve civilizacije i upravo stoga papa smatra da je zadaća crkve pomoći u izgradnji novog modela svijeta u kojem svatko zadržava svoje posebnosti, ali istodobno i posebnosti drugih razumije i podržava. Nakon raspuštanja gradskog odbora HDZ-a i 14 temeljnih ogranaka 22. travnja stvorili su se uvjeti za izbore u kojima je birano novo gradsko vodstvo ove stranke.
Kao jedini kandidat za predsjednika izabran je Vlatko Kopić, a koliko će novo čelništvo mijenjati politiku stranke u gradskom vijeću, postaće jasnije u vremenu pred nama. Novi predsjednik Osječkog gradskog odbora HDZ-a je Vlatko Kopić, liječnik u Osječkom KBC-u i član stranke posljednje dvije godine. Kao jedini kandidat koji je predložen na izbornom listiću nije bilo sumnje da će upravo on postati novi predsjednik, a o daljnjim planovima i načinu vođenja Osječkog HDZ-a u izjavama je bio prilično štur. U tom nadolazećem razdoblju pokazat ćemo koji su naši planovi, koji su naši ciljevi i na koji način ćemo voditi i funkcionirati unutar Hrvatske demokratske zajednice za grad Osijek. Imajte razumijevanje za sve to, jer ne bih htio izlaziti sa nekakvim preuranjenim informacijama. Gradski odbor primarno ima zadaću čuti ono koji su moji planovi i kako ćemo funkcionirati dalje. A o svemu tome dobijete vi pravovremeno informacije kako, gdje i zašto. Nešto otvoreniji bio je predsjednik županijskog odbora HDZ-a Ivan Anušić, koji najavljuje nove vjetrove u funkcioniranju stranke. Sada Osječko-baranjska županija ide potpuno spremna, ići će potpuno spremna za izbore parlamenta, kako god oni budu bili. Idemo znači i za dvije godine na lokalne izbore i idemo napraviti ono što Hrvatska demokratska zajednica već godinama vapi ovdje, to je povratak Hrvatske demokratske zajednice ne samo na pozicije vođenja države, nego na pozicije vođenja lokalne razine županije grada Osijeka. U gradskom vijeću grada Osijeka vijećnici Hrvatske demokratske zajednice će funkcionirati onako kako im gradski odbor to bude odlučio. Znači oni već danas imaju prvu konsolidirajuću sjednicu gradskog odbora i oni će donesti određene zaključke i tako će se morati postaviti gradski vijećnici u gradskom vijeću. Hoće li novi gradski odbor HDZ-a promijeniti dosadašnju politiku potpore aktualnom gradonačelniku ili neće, tek ćemo vidjeti u danima koji slijede. Inače, na izbornoj skupštini glasao je 141 izaslanika, a osim predsjednika izabrani su i novi članovi gradskog odbora i predsjedništvo. U Vukovaru je održana promocija slikovnica iz serije Budi jak kao Jakov. Naime, slikovnice su nastale u spomen na Jakova Rubida koji je bolovao teškog oblika leukemije i iza sebe ostavio pjesmu Jak kao Jakov. Njegova majka i nakon njegove smrti nastavila je humanitarni rad za pomoć djeci, oboljelo je od malignih bolesti, a dio rada su i ove slikovnice. Ovi plišanci nisu tek puke igračke. Posebna su ovo bića kojima je posebna imena dao Jakov Rubido, dječak obolio od teškog oblika leukemije. Unatoč svim naporima, borbu s bolesti je izgubio, no i dalje živi kroz udrugu koja nosi ime njegove pjesme. Udruga je nastala u spomen mog Jakova. Jakov je bolovao od leukemije. Borio se hrabro, bio je dječak koji je uz pjesmu, smijeh, šalu se borio u onim najtežim trenucima. Iza njegovog odlaska ostala je pjesma. Iz Jakovljeve igre tijekom bolesti nastali su glavni junaci slikovnica. Nastale su tako što je Jakov u vrijeme liječenja imao svoje plišaste igračke. Evo ja sam tu donijela i tri stvarna sudionika tog perioda s kojima je smišljao tako razne dogodovštine, dao im je jako neobična imena. Ja sam si to zapisala poslije da ne zaboravim. I nakon svega bio je jedan san. Za sada su realizirane 4 slikovnice. Krečkeš, Koštar, Njoško i Longec, a plan je u konačnici izdati 8 slikovnica. Na internetu sam vrlo brzo došla u kontakt sa splitskom književnicom i pjesnikinjom Natali Šarić, koja je željela za nas napisati ove slikovnice i to nam donirati. A ilustratorica slikovnica je Martina Bastalić, inače studentica na Fakultetu za animaciju. Njen brat je također bio na liječenju sa Jakovom. Bili su prijatelji u sobi, tako da ona itekako dobro poznaje, s obzirom da je bila uz brata, dobro poznaje tu tematiku djece koja su na dugotrajnom liječenju, koja su izuzetno teška, neizvjesna. Slikovnice na duhovit način progovaraju o teškim temama, bolesti, koje svi moramo biti svjesni kako bi znali cijeniti svoje danas. Mi smo prije svega bili na dječjem hematološkom i onkološkom odjelu, na našem odjelu gdje se Jakov liječio. Ostavili smo slikovnice i u Klaićevoj bolnici na onkologiji, u Karlovačkoj bolnici, zapravo, znači to je ona pomoć onim malenima koji su sada u toj borbi. Međutim, idemo puno i među zdravu djecu, kao što smo eto danas i ovdje kod vas. Te slikovnice daju onu klicu empatije zdravoj djeci, znači da postoji svijet njihovih vršnjaka koji je u bolnici, koji se bore. Cijelu su promociju u Vukovarskoj gradskoj knjižnici uveličali i vukovarski golubići pjesmama o prijateljstvu i slavlju života, stvarima koje često uzimamo zdravo za gotovo, sve dok ih ne izgubimo.
Danas završava kratkotrajni ljetni odmor nogometaša Osijeka koji će se već sutra okupiti na početku priprema za novu prvoligašku sezonu koja zbog Europskog prvenstva 2016. počinje neuobičajeno rano već 11. srpnja. NK Osijek je protekle dvije sezone ostanak u prvoj HNL osiguravao doslovce u zadnjim minutama zadnjih kola pa se navijači bijeloplavih nadaju kako bi se to konačno moglo promijeniti. Sutrašnju prozivku nogometaša u gradskom vrtu u 10 sati treba obaviti novi trener, navodno već uvaženi stručnjak s inozemnim iskustvom, čije se ime do posljednjeg trena čuva u strogoj tajnosti. U klubsku vlasničku strukturu s 29%-nim udjelom dionica ulazi njemački investicijski fond HFK, čiji je predstavnik Mirsad Kerić kooptiran u upravu kao član zadužen za stručni, trenerski i igrački kadar. U nedjelju nas očekuje pretežno sunčano, vruće i sparno vrijeme. Sredinom dana i osobito popodne u kopnenim područjima mjestimice su mogući lokalni pljuskovi i grmljavina. U unutrašnjosti zemlje bit će slabog i umjerenog jugozapadnog i južnog vjetra. Krajem dana u sjeverozapadnim će područjima zapuhati slab sjeverozapadnjak. Ujutro će biti ugodno s temperaturama zraka od 17 do 22 Celzijeva stupnja, a u najtoplijem dijelu dana očekuje se od 27 u Gorju do 35 Celzijevih stupnjeva u istočnoj Slavoniji. I bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite uz naš program.